Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da nađemo sumu ovog niza. Naći sumu ovog niza nije baš jednostavno ukoliko ne pribegnemo nekoj taktici ili poznavanju nečega iz matematike što može da nam olakše rešavanje. Stvar koju ćemo koristiti u ovom zadatku je da kad imate razlomke 1 kroz x minus 1 kroz x plus 1, da je to isto kao da ste napisali 1 kroz x puta x plus 1. Zašto je to tako? Pa recimo ove razlomke možemo sada da proširimo ovaj sa x plus 1, a ovaj sa x da bismo dole dobili zajednički. Zajednički će za ta dva razlomka biti x što množi x plus 1, a ovdje jedinicu kad pomnožimo s x plus 1 biće x plus 1 minus jedinicu kad pomnožimo s x biće x x, x se ponište i dobijemo stvarno da je to 1 kroz x puta x plus 1. Ali ovdje imamo slovo n pa nećemo koristiti slovo x, nego će biti slovo n. Dakle, imamo isto ovo samo umjesto x-a n i razdvajaćemo sada svaki ovaj razlomak na ovaj način. Dakle, to ćemo pisati kao 1 kroz n minus 1 kroz n plus 1 ovde u ovom prvom razlomku je nama bukvalno n jednako 1, a dvojka nam je n plus 1, pošto je 1 plus 1, 2. Dakle, imat ćemo da ovaj razlomak možemo da napišemo, ajde pisat ću postupno, nema veze, da možemo da ga napišemo kao 1 kroz 1 minus 1 kroz 2. Slično ovaj sljedeći razlomak 1 kroz 2 puta 3 možemo da napišemo kao 1 kroz 2 minus 1 kroz 3 i tako dalje. Ovo jedan kroz puta 4 je jedna trećina minus jedna četvrtina. I na kraju dobijamo da je 1 kroz n puta n plus 1 jednako ovome. Ajde sada da ga ne prepisujem. I šta onda dobijamo? Ajmo sada krenemo polako da zamenjujemo. Dakle, umjesto ovoga, to je jednako, ajde pisat ću ovdje. Umjesto ovoga pišemo jedna jednina minus jedna polovina, jedna jednina je jedno celo minus jedna polovina, pa onda imamo ovaj znak plus, pa sad ovaj sleći zamenjujemo, to je jedna polovina minus jedna trećina plus, pa zamenjujemo ovaj sleći, to je ovo ovdje, jedna trećina minus jedna četvrtina plus i tako dalje, pa bi dalje bilo ovaj posljednji menjamo sa ovim ovdje što smo dobili, dakle 1 kroz n, minus 1 kroz n plus 1 to je dalje jednako ovdje sada vidimo da možemo dosta toga da poništimo imamo ovdje minus jednu polovinu jednu polovinu, to može se poništi minus jednu trećinu, jednu trećinu e sad ovdje nemamo sve članove niza ali sljedeći bi svakako bio recimo jedna četvrtina minus jedna petina pa opet imamo i dova do minus jedna četvrtina i plus jedna četvrtina se poništavaju i svi ovi ostali Sad kad dođemo do ovdje, također će se poništi ovo 1 kroz n. Zašto? Jer ako imamo za 1 manje, kako bi izgledao taj član, znači bilo bi 1 kroz n minus 1 puta n, to bi mogla se rastaviti kao 1 kroz n minus 1 minus 1 kroz n. Pa znači tu ako bismo ga dobili, bilo bi 1 kroz n minus 1 minus 1 kroz n. Ovo bi se kratilo, ova dva bi se kratili praktično od celog ovog niza ostaju nam samo prvi i posljednji član dakle ostane nam 1 minus 1 kroz n plus 1 to možemo i da dovedemo na zajedničku jedinicu napišemo kao 1 kroz 1 proširimo sa n plus 1 i to će biti n plus 1 kroz n plus 1 minus 1 kroz n plus 1 možemo sve na istu razlomačku crtu da dovedemo to je ovo poništimo dobit će se da je to n kroz n plus 1 dakle dobili smo da je suma ovog niza n kroz n plus 1. Sad ćemo malo ovaj slučaj da zakomplikujemo, u smislu da nećemo ići do nekog n, nego da ćemo ići bukvalno do plus beskonačnosti, znači nastavljamo dalje. I kako možemo da nađemo sumu tog niza? Pa možemo da nađemo limes tog niza, ovaj niz smo inače rešili malo čas, 5, 30 sekundi, i dobili smo da je njegova suma, ako se sećam, n kroz n plus 1. Potrebno je da vidimo čemu teži taj niz, dakle imat ćemo limes kada n teži plus beskonačnosti, da, da, to će dalje biti jednako limesu kada n teži beskonačnosti od ovoga n kroz n plus 1, to je dalje jednako limesu kad n teži plus beskonačnosti, sad ćemo sve ove da podelimo sa n i gore i dole. Dakle imat ćemo gore n kroz n, dole n kroz n plus 1 kroz n, to će dalje biti jednako lime su kad n teži plus bez konačnosti od n kroz n je 1, dakle ovo smo skratili. Isto i ovdje n kroz n skratimo sen, dobijemo opet 1 kroz 1, to je jedinica, ajde pisat ću postupno ovako da vas ne zbunjem plus 1 kroz n, to je dalje jednako lime su kada n teži plus beskonačnosti, 1 kroz 1 je jedinica, 1 kroz 1 je jedinica plus 1 kroz n. Nama je sad glavno pitanje da vidimo čemu će nama težiti to 1 kroz n, kada n teži plus beskonačnosti, dakle bukvalno kao ovdje umjesto n da stavimo znak beskonačno i dobit ćemo da je to nešto oblika 1 kroz beskonačno, odnosno 1 podijeljeno sa nekim ogromnim brojem, 1 podeljeno sa beskonačno, a to teži ka nuli, dakle ovo 1 kroz n će težiti ka nuli, dakle bukvalno ćemo dobiti rezultat 1 kroz 1 plus 0, to je 1 kroz 1, odnosno rješenje je jednako 1. To je to što stiče ove lekcije, ne zaboravite da se pretplatite na naš kanal, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.